Mogu reći dugačka je lista ovih danas nacionalista. I mrzete ako njihov nisi, i mrzete ako s drugim ti si. Nema više bratstva i jedinstva i svugdje je ova priča ista. I zašto je sada ovdje tako, vjeruj da bi i sve glasa plako. A kroz vene ista krv nam teče, al opet te ne želi i neće. Još ako se od njeg razlikuješ, nisi dobar jer mu dušu truješ. Pa Bošnjaci, Srbi i Hrvati, želja mi je da me svako shvati. Makedonci, Crnogorci, Romi, u grudima srce mi se slomi. Sve me boli i savjest me grize, uvijek neke nacionalne krize. Bitno mi je samo da si čovjek i takav ću ostat, vjeruj, dovijek. Baš me briga ko se kako moli, vaš mačak od sveg srca voli. I nikad mi neće biti mjera gledat ljude i koja su vjera. U mojoj glavi i na mojoj listi svi ste dragi, ostaćete isti.